Zaprešićka djeca na putu do škole redovno moraju prijeći cestu, ali se čini da vozači automobila na njih ne obraćaju dovoljno pažnje. Tako je i na raskrižju kod škole Ljudevita Gaja, stoga je ono bilo mjesto radnje samo jednog događaja u sklopu Europskog tjedna mobilnosti u Zaprešiću. Grad Zaprešić je ove godine treći put sudjeluje u tjednu mobilnosti sa razno raznim aktivnostima. Ove godine smo planirali dati naglasak, kao što i svake dajemo, ali ove smo htjeli dati naglasak malo veći i značajni na zebre pored škole. Ovo raskrižje konkretno ulice Antona Mihanovića i Ljudevita Gaja poprilično nesigurno što se tiče nepoštivanja brzine. Ispred same škole jesu uspornici, ali na ovoj lokaciji to nije dovoljno. Ono što smo htjeli napraviti je da djeca otprilike barem figurativno prikažu kako bi to izgledalo da imamo veselu zebru u gradu. Naši pravilnici, propisi, odnosno zakonske nekakve norme nama ne omogućavaju korištenje boja na pješačkim prijelazima, pa smo htjeli, kao što je recimo u Gracu i mnogim europskim gradovima normalno i vrlo često za vidjeti, kako izgleda ovaj prostor između bijele boje na zebri, kako bi bilo da je šareno. Nekakva boja u zebri dodatno naglašava da su djeca u prometu. Mi ćemo uskoro postaviti jedan dječji rad u obliku prometnog znaka unutar školskog dvorišta, tako da imamo nekakvu cijelu sliku kako bi to izgledalo kad bi nam se dopustilo da napravimo vesele zebre u gradu. A tko zebre može učiniti veselijima nego djeca? I to učenice i učenici prvog D razreda škole Ljudevita Gaja. Primili su se kreda u boji i pustili mašti na volju. Svi djelatnici škole podržavamo svaku akciju koja se radi na sigurnosti djece, pogotovo na prometu. Naime, ovo križanje na kojem se trenutno nalazimo jedno je od opasnijih što se tiče dolaska naših učenika u školu. Dogodilo nam se i prošle godine jedna prometna nesreća u kojoj je srećom bila sa lakšim posljedicama na jednu majku dok je dovodila dijete u školu. Što se tiče nekih drugih stvari, naravno uvijek trebamo na to paziti, naglašavamo to kao djelatnici škole, govori se i roditeljima, roditelji govore, ali opreza naravno nikad dovoljno. Nakon što kredu ispere prva kiša, čeka se postavljanje kamera za nadzor brzine na nekoliko mjesta u gradu. To je trenutno najviše što grad Zaprešić može napraviti za sigurnost pješaka, kad već u glave nesavjesnih vozača ne može ući.